Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi pričati, biti će najbolje sjemenke i najbolji začini koji će vama značajno uravnotežiti funkciju vaših hormona u vašem tijelu i vašem organizmu. I mi kada govorimo o hormonima, govorimo specijalno o hormonima kao što se nazivaju inzulin, testosteron, progesteron, ne znam, govorimo specijalno o hormonima koji se nazivaju adrenalin i slične vrste hormona koji na kraju krajeva imaju ekstremno bitnu ulogu u našem tijelu i našem organizmu. Ovi hormoni kao takvi izlučuju se iz žlijezde sa unutrašnjim izlučivanjem. Iz te perspektive razmišljamo ponajprije o štitnjači, nadbubrežnoj žlijezdi, razmišljamo specijalno recimo o funkciji, dakle naravno same hipofize, isto tako razmišljamo o jajnicima, testicima, gušterači i puno toga, dakle vezano uz normalnu hormonsku ravnotežu iz ovih žlijeza sa unutrašnjim izlučivanjem. I mi kada smo zdravi imamo normalnu funkciju naših hormona, oni su, rekli smo, nekakvi kemijski glasnici koji održavaju naše tijelo u normalnoj funkciji. Međutim, što se događa kad imamo posljedica, dakle, neravnoteže hormona, rekli smo imamo problema recimo sa nadbubrežnom žlijezdom, sa štitnjačom, sa gušteračom, sa hipofizom, ne znam, žene kada ulaze u menopauzu i puno toga nama može baciti u disbalans i neravnotežu naših hormona. Što će se najprije dogoditi kad neki od tih hormona su vama pod problemom? Ja vjerujem da veliki broj vas je već to i prolazio, vjerojatno se vam se prepisuju nadomjesti hormona sintetskog tipa. Međutim, imamo jako velikih problema kada vi uzimate sintetske nadomjeske, dakle hormona u vašem tijelu i vašem organizmu, oni puta i zapravo zauvijek, praktično ćete ih morati uzimati, imaju jako veliki broj nuspojava što nikako ne želite u organizmu i da generalno na kraju krajeva maskirate simptome ovih problema, ali ih nigdje ne rješavate. Što znači da pacijent vjerojatno će morati nastaviti razvijati abnormalnosti u drugim dijelovima tijela dok poremećaj sam napreduje. I onda posljedica svih tih konzumiranja sintetskih preparata mogu biti jako velike količine nuspojava što vi na kraju krajeva jako malo želite. Međutim, vi puno toga možete na prirodnoj bazi napraviti da se vaši hormoni stabiliziraju i normaliziraju. Mi kada govorimo naravno o pravilnoj prehrani, to vam je ključ. Pravilna kontrola tjelesne težine, redovito vježbanje, kontrola stresa, pravilno spavanje itekako može pomoći u normalizaciji naših hormona. Međutim, uvijek postoje jako dobre biljke, jako dobre sjemenke koji će nama iz ove perspektive značajno pomoći. Ali molim vas, lijepo mi saslušajte. Rekao sam da vi u svoju svakodnevnu prehranu želite uvesti one najbitnije namirnice koje će vama pomoći, a specijalno ćemo govoriti danas o samim hormonima. Najbolji začini i najbolje sjemenke za uravnoteženje samih hormona specijalno razmišljamo o kestenu, čija sjemenkama, orasima, sjemenkama crnog sezama, komorač, piskavica, sladić, bosiljak, kadulja i majčina dušica smatraju se jednom od najboljih, dakle, sjemenki i naravno začina koji vama značajno može pomoći normalizaciji hormona. Ovo su enormno, dakle, zdrave vrste namirnica koje ne djeluju samo na pozitivno, na hormone, nego na puno toga u našem tijelu i našem organizmu. Ono što ćete vi najlakše nabaviti, dakle nešto od ovoga počnete konzumirati. Ukoliko imate bilo kojih ovih hormonalnih problema, uz prehranu, uz nekakve napitke, što god vama dakle, padne na pamet, itekako nam je bitno konzumirati na dnevnoj bazi. Dakle, redovito konzumiranje, još specijalno ako mogu biti organskog podrijetla, ove vrste sjemenki i dakle, začina moguće značajno uravnotežiti dakle, razinu vaših hormona u vašem organizmu na potpuno prirodan način i što razmišljamo apsolutno bez nuspojava. Rekao sam puno puta na mom YouTube kanalu, nam je ključ našega liječenja uvijek dakle liječenje bez ikakvih nuspojava. Ja koliko to naravno možete napraviti, a konzumirajući ove vrste sjemenki i dakle ovih specijalnih začina, ovo što sam sada rekao, dakle to je po svim istraživanjima nešto najbolje, njih ima naravno puno više, ali ovi su ono najbolji što možete zamisliti za hormonalnu ravnotežu. Ajde molim vas, uvedite ih u svoju svakodnevnu prehranu, može vam itekako pomoći iz perspektive hormonalne ravnoteže.
Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ukoliko vam se sviđaju moji video zapisi i želite ih redovito primati svaki dan, oni vas ovdje dole ispod video zapisa. Pretplatite se na moj YouTube kanal, kliknite na ikonu zvona, svaki dan ćete biti obaviješteni o novoj temi koju samo za vas ja radim na ovom Aura Centar YouTube kanalu. I obratite molim vas pozornost ovdje dole ispod video zapisa, imate novi gumb ili tipkicu, kako bi rekli, koja naziva se Pridruži me. Ukoliko kliknete na nju i izaberete neki od ponuđenih članstava mog Aura Centar YouTube kanala, svi vi ćete uskoro dobiti sve one značajne dodatne blagodati vezane uz Aura Centar YouTube kanal i moju naravnu ordinaciju. Kliknite ovdje dole ispod video zapisa pa se malo više informirajte. Druge teme, želim vam lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, puno vas naravno interesira kakvi su to Aura Centar programi liječenja koji ja radim u mojoj ordinaciji sa mojim pacijentima. I prije nego što vam uopće zapravo nešto govorim o samome tome, moram vam reći kako sam uopće došao do tih metoda liječenja koje ja danas radim sa pacijentima preko 30 zemalja Europe i svijeta. Svake godine tisuće i tisuće ljudi dolazi na specijalna liječenja onoga što sam ja ovdje u ordinaciji sposoban napraviti za sve moje drage pacijente. Ja vam preko 23 godine radim sa pacijentima i sad unazad 13. godinu imam svoju privatnu praksu koja se naziva Aura Centar za zdravlje iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći svih ovih silnih godina sa izuzetno velikim brojem pacijenata, došao sam do ovih specijalnih metoda liječenja kojom ja specijalno radim u svojoj ordinaciji. Moja, naravno, glavna dio posla je uvijek bio i ostao fizikalna terapija i rehabilitacija. Dakle, sve one vrste bolesti što se tiču ortopedskih, reumatoloških, neuroloških, degenerativnih bolesti ili sportskih ozljeda, ja u svojoj ordinaciji uvijek tretiram sa najmodernijim svjetskim metodama što postoje. Ovo što vidite ovdje iza mene, to su najmoderniji svjetski aparati koji se koriste u fizikalnoj terapiji i rehabilitaciji i ja njih uvijek koristim u liječenju mojih pacijenata. Međutim, ono što mene zapravo izdvaja od svih medicinskih stručnjaka, ja bih rekao jako na široko, je moja sposobnost liječenja mojih pacijenata na prirodnim oblicima liječenja. Što je to zapravo Aura Centar programi, dakle, liječenja u mojoj ordinaciji? Ja uvijek koristim, rekao sam, najmodernije oblike fizikalne terapije na svijetu što postoje i za sve moje pacijente i za sve bolesti koje vas pate, a vi koji me pratite dugo vremena na YouTube kanalu ili možda se sad prvi puta možete saznati koje sve opcije, dakle prirodnih liječenja ide za vaše vrste bolesti i oboljenja. I onda ja na kraju krajeva kombiniram za svaku vašu vrstu bolesti moderne metode liječenja, međutim za svima vama, za sve vaše bolesti imam mogućnost vam objasniti i educirati vas o najboljim prirodnim oblicima liječenja. Što konkretno vi za svaku vrstu bolesti koja god da vas na kraju krajeva muči, imate specijalne dodatke prehrane, specijalne minerale, specijalne vitamine i specijalno ophođenje za vaše liječenje. I kako je to zapravo nastalo kod mene u ordinaciji, to je onaj dio posla što ja izuzetno dugo godina radim. Jednostavno kad sam počeo u svojoj ordinaciji, a sad ima dugi niz godina unatrag, implicirati u radu sa mojim pacijentima prirodne oblike liječenja i uz ove moderne metode koje ja koristim u praksi, ja sam jednostavno došao do fantastičnih rezultata u liječenju svega onoga što ja tretiram u praksi. Ja sam danas u stanju izliječiti preko 90% najtežih oboljenja iz ovog moga dijela prakse. I zato svi vi koji želite i imate volju doći kod mene u ordinaciju za sve što vas muči, a imate puno toga što sam već i pričao na mom YouTube kanalu i što znate, možda i što ne znate, kontaktirajte moj Aura Centar. Ono što ću ja napraviti, ja ću vas lijepo primiti u svoju ordinaciju, uzet ću vas i vašu bolest ili možda cijeli niz bolesti koje vi imate i krenut ćemo liječiti sa pravilnim metodama liječenja bez nuspojava. I to je ključ zapravo u liječenju bilo kojeg tipa bolesti koje vi bolujete. Dakle, liječenje bez nuspojava i to je ono što vam ja dajem u mojoj praksi. I ne samo to, kod mene će imati mogućnost krasnog smještaja i smještajnih kapaciteta. Vi kada dođete i naručite se u moju ordinaciju, ja ću vas krasno smjestiti u apartmane i apartmanski smještaj i ja ću se osobno
potruditi vas izliječiti na najbrži i najbolji mogući način za sve ove bolesti kojom ja usko specijalizirano liječim u ordinaciji. I naravno sposoban sam za sve one ostale bolesti uvijek vam dati pravilnu zdravstvenu edukaciju. Jer moji dragi pacijenti, rekao sam, koji dolaze iz jako velikog broja zemalja i svijeta, puno puta u ordinaciju dolaze samo radi edukacije. Vezane za ovu ili onu bolest, a vi od toga nešto ste vidjeli na mom YouTube kanalu. I po najnovijem, eto, ovo je nekakve situacije koje su dovele do toga da ja uskoro gradimo nove smještajne kapacitete luksuznih apartmana za moje drage pacijente, to će biti, ja se nadam, sljedeće godine. A svi vi koji naravno želite doći kod mene i da se ja potrudim izliječiti vaše bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj, ili kontaktirajte naš Aura Centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu. I naravno, posjetite možda moju internetsku stranicu ili mi se javite putem Vibera ili Whatsappa, dogovorite termine i ja osobno ću se potruditi na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenje.